Ajmo jedan dosta kratki, ali prije toga mi napišite kako vam se čini. Kako vam se čini pogled ljudi? Raj na zemlji. Ovako. Znači, danas su pitali u grupi od Heloa Sandera kako stoje stvari sa cross chainom za Ethereum i čovjek je rekao jednu stvar koja me onako malo šokirala. Znali smo da će to doći uskoro. Međutim, on je napisao sljedeće. 24 sata ljudi. Može biti svaki tren. Može biti svaki tren. Ovo je zaista velika stvar i sada će se vidjeti da li je bilo by the rumor sell the news. Možda će sad ljudi prodavati. Neki su i na puta dva, puta tri, puta pet, puta deset, na primjer. Od početka. Ili će tek sad krenuti veliki zalet. Jer se sad otvara mogućnost za mnoge Ethereum kitove. Otvara se mogućnost za Uniswap, za svašta. Tako da ćemo sad u sljedeći 24-48 sati ćemo zaista vidjeti da li ide gore, da li ide dolje. Nemam pojma. U svakom slučaju pratimo